Doktore Burdmir, evo, lijepo vam se zahvaljujem što ste s nosača zrakoplova direktno došli u našu vinoteku Viola. Dakle, kakva je razlika u pogledima? Bili ste dakle, na jednoj golemoj ratnoj platformi, a sad ste u društvu vina i nekog lijepog interijera. Pa u svakom slučaju ovdje je puno ljepše i bolje. Zašto? Jer lijepo je vidjeti jedan nosač zrakoplova, vidjeti sve ono što ide uz to, naime to je jedan golemi grad sa par tisuća stanovnika, grad na moru. Ploveći grad. Ploveći grad, ali ono što ide iza toga nije baš za... kako bi rekao, jedan normalan život, to je možda nužno zlo koje postoji, ali eto. Doktore, vi godinama radite u kliničkom bolničkom centru Split kao dječji kirurg, a nekako je 12. mjesec vrijeme darivanja dobrih dijela djece, radosti, osmijeha. Kako to povezati s vašim radom? Pa čujte, meni je u svakom slučaju najveći dar kad neko izuzetno teško bolestan ili ozlijeđen, kad se nakon izvjesnog vremena vidi osmijeh na licu tog malog pacijenta, kad počne trčati, kad se vrati u normalan život, to je najveći dar što ta djeca pruže meni, jel? A nadam se da je dar i ono što ja pružim njima, jel? Samo izlječenje. I... ja znam da je to vaš profesionalni posao, no kako vi kao vrhunski kirurg se pripremate za vaš rutinski posao? Je li posebno morate razmišljati o nekim stvarima? Imate li nekakve dodatne trenutke da, što mi kažemo, odmorimo mozak? Ili to s vremenom dođe jednostavno kao prava rutina? Pa, upravo ste, prava rutina je ono što je najčešće i što na sreću čini 90% ili 80% mog posla. Međutim, postojanje nas kao stručnjaka, do vrhunskih stručnjaka, upravo je onih 15-20% što nije isključiva rutina i smisao, znači, našeg postojanja, jer ove rutinske stvari brzo se nauče, česte su, tako da nije neki problem, ali za jednu razinu više u svakom slučaju potrebno je jedno golemo iskustvo, znanje, pripremanje, konzultiranje čak knjiga ako nešto odavno nisi vidio, ili nešto što je jedan od rijetkih slučajeva u svijetu. Evo, to sam nedavno imao kod jednog momka od 18 godina, gdje smo čak i Pittsburgh konzultirali, tako da... Koliko često čitate medicinsku literaturu, odlazite i na simpozije ili na izlaganja, na predavanja? Pa, skoro svakodnevno, po barem jedan članak, nešto vidjeti... upravo tih rariteta, da u trenutku kad ti dođe možeš adekvatno reagirati i adekvatno pomoći, ili pitati nekog za pomoć, barem savjetom da ti kaže, jer ono što kažu, kirurgija kao zanatski dio posla, znači onaj zanatski dio kirurgije, to se nauči i to relativno kroz svoju edukaciju svaki kirurg taj zanatski dio stekne do jedne zavidne razine. Međutim,
za određene ono što kirurgiju kao znanost, kao dio medicine vrlo zahtjevane, to je onaj drugi dio gdje treba stalno učiti, stalno obnavljati svoja znanja i konzultirati se sa kolegama. Ono što se na kongresima medicinskim vidi, strukovnim, to donekle pomaže, daje jedan širi pogled na bolesnika i tako. Općenito, kada gledamo klinički bolnički centar, a obzirom na čuvanje zdravlja i pomoći ljudima, jako veliki broj, da tako kažem, pacijenata gravitira prema vama. Točno, prema nama gravitira od Dubrovnika do Zadra, područje, znači kompletna Dalmacija, dođe nam jedan dio Like, međutim vrlo često smo na dispoziciji susjednoj državi Bosni i Hercegovini, znači područje same Hercegovine od Stoca, Mostara pa Livna, to nam je gotovo svakodnevica da pomažemo i tim ljudima. Prema vašim saznanjima, kakva je medicinska pomoć ljudima koji zatraže u KBC Split općenito? Bez obzira na brojne natpise po tiskovinama gdje se praktički samo određene, sudio bi se reći, pogreške ili ono što ljudi misle da su pogreške iznose, smatram da je razina zdravstvene skrbi vrlo visoka u našoj ustanovi. Stalno vidimo jedan rast kvalitete, kao primjera radi na kirurgiji, kao predstojnika klinike imamo čovjeka koji je instruktor za cijeli endoskopske kirurgije, za cijeli ovaj dio Europe. Naša dječja kirurgija nije niti malo lošija od bilo koje zagrebačke kirurgije, dječje kirurgije, a ako u nekim stvarima možda nije čak i bolja, ali mislim da je razina visoka, visoki stupanj izlječenja. I vi ste kao običan čovjek, imate svoje možda hobije, neke navike. Čujem da volite lov, je li? To je malo drugačije od ribolova. Pa nije, to je jedna strast, to je jedno u biti rasterećenje iz jednog prezahtjevnog posla koji psihički znatno iscrpi, jedan odlazak u prirodu, pa hodanje, pa nije bitno da li će se nešto vidjeti, a još manje je bitno da li će se nešto odstrijeliti, uloviti, to je znači jedna šetnja, život s prirodom, jedno rasterećenje, jedna terapija u krajnjoj liniji. Upravo nam takvih stvari je i potrebno, posebno u prosincu mjesecu kada nam stižu doktore Budimir, skorašnji božićno-novogodišnji blagdan. Kakva je vaša za kraj bila poruka svim ljudima? Pa proveli ih sretno i beričetno. Ako u nekom trenutku čovjek i osjeća da mu nešto treba, da mu fali, da je malo, treba biti skroman, malo se strpiti na neki način, dati se više na duhovno, jer duhovno pomaže čovjek, bitno. Hvala lijepo na razgovor i želim vam podosta uspjeha u vašem poslu i u životu. Hvala.